Pozdrav i dobrodošli u novi fakat, nove misteriozne, čudne i zanimljive vijesti. Imamo neke jako zanimljive vijesti od danas, jučer, svježe vijesti zadnjih par dana. Dakle, svi mediji pričaju o ovom, a to je da je ukrajinska vojska objavila jezivu snimku misterioznog objekta iznad ratne zone. O čemu se radi? Dakle, ukrajinska je vojska navodno u ratnoj zoni snimila NLO u obliku velikog, zapravo misterioznog diska. Malo poslije ću vam u videu objaviti tu snimku, a ovo što gledate je snimka koja je snimljena također u Ukrajini prije par dana. Dakle, autentična snimka koju je objavio Daily Mail. Koji je ovo vrag, zašto se ne miču, čuje se kako razgovaraju vojnici iz ukrajinskog 406. bataljuna koji su gledali neobično miran NLO koji je lebdio iznad njihovih glava, dakle iznad ratne zone. To je malo čudno. Sagledavajući, dakle, u prošlost ranije smo imali i kroz povijest tih NLO objekata i nepoznatih tih letjelica smo imali navodno dosta viđenja iznad upravo tih ratnih zona i u stvari to i nije neka velika rijetkost. Jako je to čudno i mora se to je reći jasno. Dakle, mnogi skeptici kažu da se radi tu o nekakvim drugim fenomenima, dakle da je riječ o dezinformacijama, dakle to su kao nekakvi fenomeni fatamorgane, ali ne znam da li ste sigurni, daj pogledajte molim vas ovu snimku, dakle meni baš to ne izgleda kao neka fatamorgana, pogotovo ona snimka prije, dakle gdje su baš svjetlača, dakle ti svjetlači objekti, dakle ti baš velike svjetlosti, dakle na nebu. Ne znam baš šta vi mislite. Ali čak je to došlo i do tih službenika i sad je taj glasnogovornik tih Mavic dronova rekao da zapravo još nema konkretno objašnjenje za ovo, jer su ukrajinski vojnici to snimali upravo sa tim Mavicovim dronovima. Dakle, iz te tvrtke Mavic, koja je sad među tim najmodernijim dronovima, gdje oni mjere i temperaturu tih tijela i svega, dakle, nisu uspjeli detektirati zapravo čemu se radi, makar je to tijelo pokazivalo temperaturu iznad temperature neba, dakle, gdje se nalazilo. U stvari radi se zapravo o nečemu mislim, živom, što zaista je bilo u tom trenutku na nebu u prijevodu, jel? I sad kaže da su veličina i visina i oblik objekta zapravo veliki misterij, dok visina drona ukazuje na to da bi objekt mogao biti nevjerojatno, ali evo, kako kažu, velika letjelica udaljena gotovo 50 km. Dakle, otkud su ti vojnici snimili taj nepoznati objekat? Mislim, ne znam, sad jedino ostaje nam to pitanje, mislim, ako se malo zapitaš, normalno ono, ako razmišljaš zašto se nisu malo bliže približili, da li su se uopće mogli približiti više toj letjelici ili što god već je to bilo, ili tom objektu, ili jednostavno zbog nekih drugih okolnosti to nisu mogli napraviti, ja ne znam o čemu se to točno radilo, ali dakle, ovu snimku je snimio taj 406. bataljon ovog mjeseca uz pomoć jednog od 300 dronova sa takozvanim toplinskim vidom koji koriste ukrajinske oružane snage, dakle za obranu od ruskih napada. Na temelju temperaturnih podataka drona, dakle, objekt je bio, kao što sam već rekao, topli od svoje okoline, no ključni detalji se još ne znaju, a kažem, glasnogovornik tvrtke koja proizvode te dronove bio je dosta misteriozan. Šta vi mislite? Da li je rekao istinu kada je rekao da ne može objasniti što se točno radi na, dakle, o čemu se radi na ovoj snimci? Makar je priznao da je tijekom snimanja došlo do tehničkog kvara jer se na dronu vidjela poruka o pogrešci. E sad odmah tu kreću neke teorije zavjere da su zvali tog direktora te kompanije Mavic za dronove, da su mu rekli da šuti, da ništa ne govori o tome. Da li je moguće da je ovo vojna tehnologija, dakle nečija strana, drugačija vojna tehnologija, možda za koju ovi vojnici nisu znali, možda, ne znam, strana njihova tehnologija ili, ne znam, američka, ruska, nebitno, kineska, američka, dakle, ukrajinska, nebitno, a za to ovi vojnici, dakle, nisu znali. Razmislite malo, znači, koliko toga
nam oni zapravo neće reći koliko toga je vojna tehnologija već razvila. Znamo da su koristili internet još u 70. godinama prošlog stoljeća i tako dalje. Pa zar vi mislite da će nam sve reći, da će sve reći čak i onim vojnicima, dakle, koji su na tim položajima? Mislim, nisam baš siguran. Tako makar da, ovi ufolozi tvrde da je bilo dosta tih pojavljivanja NLO-ova iznad ratnih zona i u, dakle, u prošlosti, dakle, tih svih događaja i pogotovo tamo gdje su bili potencijalni ti nuklearni sukobi. Tako da, da li se radi o NLO-ima, da li se radi o nekakvim predskazanjima, simbolima, ne znam, stvarno je teško to za reći, evo što vi mislite. Sjetite se samo ovog malo prije što je bilo, sekundu prije sad u videu, onog misterioznog bljeska na nebu koji je obasio nebu iznad glavnog ukrajinskog grada, dakle, Kijeva. To se desilo, dakle, mislim u travnju, dakle, prije točno godinu dana, 2023. negdje, kad su ti službenici iz Kijeva rekli da sumnjaju da je nasilni satelit pao na zemlju, no iz nas su se oglasili i rekli da se ne radi o tome, to je da je njihov satelit još uvijek u orbiti. I onda je nastalo takozvano to poznato, to kijevsko svjetlo, jel, ono, kao što sam vam pokazao malo prije, gdje su svi to šerali po cijelom, ono, internetu, ono, kao čudno svjetlo u Kijevu. Ukrajinske zračne snage su tada rekle da je bljesak možda meteorit, ali čini se da su bili uvjereni da bljesak kao tad nije uzrokovao ruski zračni napad. E sad, ne znam šta je tad bilo, to je tad prenio, dakle, cijeli svijet i, ne znam, BBC, CNN i svi živi taj poznati onaj ukrajinski taj bljesak. Sjaj na nebu Kijeva tad je primijećen kasno na večer, tako da je ono svjetlilo cijelo nebo, zapravo cijeli Kijev je svjetlio onak plavo, ako se sjećate. I čak je bila aktivirana uzbuna za zračni napad. No zračna obrana nije bila, dakle, tad aktivna po pisanju tadašnjeg tog čelnika kijevske vojne uprave. Dakle, ne znam, evo, stvarno puno postoji tu poluga za razne teorije, ali ne znam, da vidimo još malo šta se tu dešavalo kod ovog tu događaja koji se desio neki dan, to jest ovo je bilo, da li to bilo jučer, sad ne znam. Dakle, ovo je samo posljednji slučaj ili jedan od posljednjih slučajeva NLO-a na ukrajinskom tlu i on potiče razna nagađanja o misterijima u zraku, te dodaje težinu iskazima vojnih svjedoka koji su vidjeli kako takav objekt onesposobljava nuklearno oružje, navodno. Dakle, to je još jedna zanimljiva činjenica koja se sad dešava. Sad ne znam, kažem opet, moramo provjeriti sve te podatke, da li to istinito ili ne. Ali čudno je da se na ovim snimkama čuju kako ti vojnici kako raspravljaju o tome da objekt stoji mirno na mjestu. Dakle, znamo da objekti baš takve vrste, takve veličine, takve težine, takvog omjera i opsega i uzgona, ako hoćete, baš i ne stoje mirno na mjestu. Dakle, ne mogu, osim onog Harriera, onog aviona, ne može baš, nemaju takav uzgon, takvu većinu da baš da stoje na toj udaljenosti tako veliki objekti na mjestu i takvog oblika. Dakle, to nije poznato ljudskoj vrsti. Dakle, na snimci se čuje kako ti vojnici govore na ukrajinskom jeziku. Sadržaj razgovora je potvrdilo i nekoliko prevoditelja koji su pogledali ovu snimku. Dakle, u snimci je svašta izrečeno, sad neću prevoditi jer ima tu i neke psovki, pa da mi opet ne bi skinuli video kao onaj od jučer gdje sam govorio o woke agendi koja je trenutno brutalno aktualna u Americi, gdje se pokušavaju indoktrinirati te škole sa tim agendama, ali neću sad o tome. To je sad najjača tema trenutno, ono, u svijetu, ali skinuli su mi taj video. Evo, to sam malo sad progurao ovaj video, samo da znate zašto, ako ste se pitali zašto mi je skinuti video jučer. Uglavnom, za kraj je rečeno da ovaj misteriozni objekt u zraku, iako još uvijek nije, dakle, identificiran, jako podsjeća na onaj bagdadski fantom. A šta je taj bagdadski fantom? To je, za one koji znaju, to je bio jedan fantomski objekt koji je bio cilindričnog, dakle, oblika, i to je objekt koji je bio uočen nad Irakom u svibnju, dakle, 2022. Znači, to je bilo sad već, skoro sam rekao, prošle godine, prije dvije godine, evo, nevjerojatno, u proljeće. A kako su ga primijetili? Skužili su ga, dakle, s pomoću infracrvene toplinske kamere, bespilotne letelice
američkih zračnih snaga Reaper, to su oni dronovi, dakle, američki. I dakle, da se vratimo još na ovo, komunikacija između tih vojnika, ipak ću nešto tu malo reći, što misliš, zašto ne može ispaliti projektile na nas, upitao je jedan član tog 46. ukrajinskog bataljuna na snimci, i onda su uslijedile te psovke i pitanja zašto se ne miče, o čemu se radi, zašto ne ispaljuje projektile na njih. Kažem, neki skeptici su dali svoje mišljenje o ovoj snimci iz ratne zone koja traje 17 sekundi. Kažem, neki ono kao ti stručnjaci koji opovrgavaju ovakve stvari kažu da se radi o fenomenu Fata Morgane, ali nisam baš siguran da li ovo može biti Fata Morgana. Dakle, ovo što sad gledate, to je također viđeno neki dan u Ukrajini, dok neki drugi govore da bi ovo mogla biti samo optička iluzija. Mislim, ne znam baš kako ovo može biti iluzija kad se točno vide raspored tih svjetala. Kažem, ono što je najčudnije je da se ovakvi događaji često puta dešavaju upravo u zonama gdje su ratovi, da li to postoji, dakle, i negdje drugdje postoji vjerojatno, ali često puta je u ovakvim zonama. Da li su to neki signali možda da se zaustave ovi ratovi, signali od ozgora, to isto se pitaju neki koji su malo više religiozni ljudi i tako dalje. Ima tu puno teorija, puno osvrta, puno perspektiva raznih, ali kažem, čudno je da su ti objekti sad sve češći i češći. Naravno, neki će reći da se to događa, jer nikad nije više ljudi imalo kamere na mobitelima, međutim, često puta su te snimke onako i zamagljene i svakakve, ono, većinom su loše, dok su ove snimke onako dosta jasne iz Ukrajine. U zadnje vrijeme, kažem, ova snimka prije par dana i onda još ova snimka koju ćete vidjeti odmah nakon ove, također snimljena ovih dana u Ukrajini. Argument protiv Fata Morgana bi bila da se Fata Morgana brzo mijenja. Dakle, Fata Morgana se pojavljuje i nestaje. Ovdje ovi objekti zapravo se pojavljaju se i tu na tom mjestu, nije baš da nestaju. Sad, ne znam, Fata Morgana se može vidjeti nad kopnom i nad morem. Ne znam, ali kažem, neke stručnjaci kažu da sigurnost zračnog prometa nije kao ugrožena zbog ovoga, ali kažu da je rijetkost vidjeti primjer tako statičnog i nepomičnog fenomena kao NLO kojeg je uočila vojska upravo sad iznad Ukrajine. Ovo je taj kijevski bljesak, što sam vam pokazao malo prije. I sad neki kažu da se Fata Morgana, kažem, ponovo prebrzo mijenja, privice sastoji od nekoliko obrnutih i uspravnih slika koje su naslagane jedna na drugu. I sad pitaju se neki jesu li ovi operateri dronova koji svaki dan upravljaju tim stvarima i čiji život ovisi o tome zaista toliko glupi da pomisle da je brod na vodi zapravo NLO. Mislim, ne znam kako je zaključio da ovo brod na vodi baš ili dobro. Ali ovo su svjetla isto, dakle, koje smo vidjeli u Ukrajini prije 2 godine isto. To je jedan od najtih čudnijih NLO fenomena koji se desio također u Ukrajini. Tako da stvarno ima puno upravo ovih dešavanja u Ukrajini, dakle, što je, ne znam, jako čudne stvari se pojavljaju na nebu i sad su se ponovo ti NLO-i pojavili, dakle, iznad Ukrajine. I kažem, nešto što mene najviše intrigira je zapravo zašto se u stvari ovi fenomeni pojavljuju najviše iznad tih ratnih zona. Dakle, zašto upravo iznad tih zona gdje se najviše ratuje, da li je to neka poruka, da li je to nešto što da nam neko nešto poručuje, možda, ili su to, kažem, vojne tehnologije za koje mi još ne znamo, pa ni vojnici čak ne znaju, oni top secret, black project, oni projekti, stvarno je teško za opće ono reći. Također, blizu Ukrajine su se pojavljivali razni NLO-i, ako se sjećamo, prije nekih par mjeseci je bio onaj nekakav objekat koji je, dakle, ušao u Poljsku iz pravca Ukrajine. To isto bilo jako ono nešto čudno, dakle, ne znam, ono, to je stvarno bilo čudno, dakle, iz smjera granice s Ukrajinom, taj je to priopćilo operativno zapovjedništvo poljske vojske, dakle, sve je to vrlo službeno, ništa to sad ja ne izmišljam, sve to imate, možete sve naći na internetu, dakle, sve su to zabilježene, te vojne prepiske i, ne znam, vojne procedure koje na kraju završe ovako
u medijima, pazite, ja ne čitam ništa što je ovako, mislim ponekad čitam nešto onako što je malo alternativno, ali većinom čitam vam ono što je zapravo mainstream mediju. Dakle, to je ono što je najluđe, da zapravo nas sad ovih dana sve više i više šopaju s tim stvarima, indoktriniraju. Da li je to indoktrinacija i da li nas pripremaju na nešto, ja nemam pojma. Ili su to, kažem, neke druge vojne tehnologije za koje mi ne znamo, ili su to po treće neki religiozne pojave, nekako predskazanja i simboli koje bi, ne znam, dale neke poruke i upozorenja i uzbrojene da se završi možda ovaj rat. Mislim, sad to zvuči onako ono, malo ono rastegnuto, ali da se završi ovaj rat i da to sve prestane. Mislim, nema smisla da ove gluposti više traju. Vidim da nema za sad naznaka prestanku ovih ratova. Tako da, evo, ne znam. Ostavite svoje mišljenje, ostavite like, naravno, i pretplatite se na kanal ako niste. Dosta vas, stvarno vas dosta gleda kanal bez da je pretplaćeno. Mislim da dosta radimo dobro i da se dosta trudimo. I eto, to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Lijep pozdrav i svako dobro.